Porporelaši su osvojili divlju ligu i to u vrlo napetom finalu. Oni s jedne, Kokoti s druge strane. U posljednjih 6 sekundi Mavro Farčić, kasnije i najbolji igrač lige, zabija za pobjedu i opće ludilo u Portu. A finale je bila tvrda utakmica, ali mi smo bili malo bolji. A do prve medalje u divljoj ligi stigli su i Gružani s vladavši Lozicu u susretu za brončanu medalju. S klupe ih je vodio izniman, sad već bivši jugaš. A ništa, evo, čestito bi svim dobitnicima medalja, a pogotovo našoj ekipi. Bilo prekrasno ljeto za nas, družili smo se, pili, jeli, igrali i na kraju se isplatilo sve to i sretan sam što smo učinili ljude iz Gruža sretnim i nećemo stati na ovome. U međuvremenu je odigrana i revijalna utakmica između Dubrovačkih ljetnih igara i ekipe grada i županije. Iako revijalnog karaktera igrači, a posebno igračice igara, pokazale su samo takav otpor. Na golu grada i županije bio je predsjednik gradskog vijeća. Moram priznati da su ove dvije senjorine koje igraju juga fenomenalne. Znači, cura je dva puta pogodila onaj 90-ku, mislim što reći, osim bravo, ali isto i nismo htjeli pustiti. Osim Farčića koji je proglašen najboljim igračem, pojedinačne nagrade pokupili su i najbolji vratar Mladen Miloslavić iz Srebrenih Kokota, te najbolji strijelac Đivo Buconić koji je za Lozicu postigao čak 12 pogodaka. A potpuno očekivano, neokrunjeni najbolji navijači, predvođeni Knezom, ipak su porporelaši. A to nema premca, imamo najbolje navijače daleko.